Nadam da ćemo evo u narednih 15. do 20. dana na principima razgovora u Brčkom biti u prilici da konačno i postignemo dogovor i da nakon 13 mjeseci konstituiramo vlast na nivou Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Mogu ponoviti samo ono o čemu smo razgovarali u posljednjih nekoliko mjeseci, a to je da je Ministarstvo vanjskih poslova nesporno mjesto koje pripada strankama platforme, odnosno mjesto koje pripada SDP-u, i to je nepobitna činjenica. Sve ostale stvari su stvari razgovora.